Hvaljen Isus i Marija i Sveti Josip, dobrodošli u kućicu Svetog Josipa, zahvaljujući prozoru Svetog Josipa koji nam ga prezentira Laudato Televizija. Na poseban način pozdravljam gosta, Zdravka, iz zajednice mladih Nikad skupa, je li tako? Skoro tako. Donedavno je to bio naš naziv, a sada je službeno zajednica Svetog Josipa. To su samo mladići? Tako je, 15 muškaraca od prilike... A dobro, zar ne bi bilo onda nekako zanimljivo da vi muškarci uzmete neku sveticu za zaštitnicu? Nalazimo se u župi Marije Pomoćnice, tako smo našli neki balans. A Marija već je tu, znači da, žena Marija je već tu, žena je itekako prisutna. A zašto ste uzeli Svetog Josipa? Pa eto, nas 15 muškaraca se nalazi, većina je još uvijek slobodna, tako da smo žarko molimo za ženu, a nema bolje nego devetnica Svetog Josipa zato. Tko su ti mladići? Jesu to studente, jesu to zaposlene ljudi, jesu to Zagrepčani, jesu to Dalmoši? Sa svih strana. U svakom smislu je sve spontano, ima studenata, ima zaposlenih, nezaposlenih, ima eto. Ali što vam je zajedničko? Zajedničko nam je baš ta spontanost. Znači, u stavu kupljanja nema nešto formalno da ide. Ponekad ide krunica, ponekad neko razmatranje, ponekad rošti, slavljenje, nogomet. Nema ništa fiksno sad i točno određeno. Koji dan u tjednu se nalazite? Srijeda iza svete mise. To je u koliko sati? U 7:30. Gdje? Na župi Marije Pomoćnice Knežija. A prije mise bude neko dežura? Jeste svi na misi ili ima neki članovi posebni zadatak u taj određeni dan kad ga izvučete ili padne na njega dužnost, da tako kažem? Nema. Uglavnom smo svi na svetoj misi. To je kao jedno, vamo reći, nepisano pravilo. Sveta misa, iza toga zajednica. A srijedom se obično tekme? Ali ponekad se žrtvujemo, a ponekad odemo i u kafić, skratimo malo molitvu i tako. Aha, dok da ne poštete na poluvremenu izmolimo. Kako će sad biti kad je prvenstvo aktualno i kad su ove sportske aktivnosti? Pa ništa, odgodit ćemo molitvu. Nije, šalim se. Pa naće se vremena uvijek za molitvu. Uvijek. Ponekad se nađemo utorkom ili četvrtkom, ovisno kako može. Jeste li vi zatvorena zajednica ili vam se može pridružiti? Pa može nam se pridružiti. Ponekad i koja djevojka smije ući te muške krugove. Da ju promatrate? Da moli s nama. I da izabere, ima nas 15, tako da. Ja ću još jedan put zamoliti. Dakle, srijedom, gdje i u koliko sati? Marija Pomoćnica, 7:30. S nama je jedan mladić koji pripada zajednici koja se više ne zove Nikad skupa jer su se ujedinili i sada se zovu zajednica mladića Svetog Josipa koje svake srijede mole i mole na poseban način za svoj budući život. A onda njim Bog i svašta otkriva. Kroz prozor Svetog Josipa zavirujemo u kućicu Svetog Josipa u kojem smo u ovoj emisiji ugostili Zdravka, jednog mladića koji nije baš uvijek tako bio pobožan. Tako je. Do prije jedno, otprilike 4 godine, onda sam doživio jedno obraćenje sa tradicionalnog vjerskog pogleda na pravi, praktični. Što se to zapravo dogodilo? Koliko možemo ispričati u javnost, naravno? Uglavnom, studirao sam u Zagrebu na prometnom fakultetu kojeg sad upravo završavam. Prije toga, ja sam onako dosta življi sa svojim dečkima koji isto studiraju iz Dalmacije u Zagrebu, pa smo išli na gostovanja sa Hajdukom, ali nisu to samo onako... Što ono, Turci daš u Zagrebu, a? Tako je. Baš je izazovno bilo. I nismo baš simpatizeri Hajduka, nego pravi smo bili navijači, tako da smo onako kroz, ne znam, pirotehniku i ostale stvari, ne znam, malo ovako, ajmo reći, kontra zakona. Živili onako u ton izazovu. I to je do tada bio naš smisao. Isto je bila ekipa, isto je bilo dosta tog zajedništva, ali nije bilo tako orijentirano. Što to pokreće te navijače da rade takve dišpete, da tako kažem, ili ne baš primjerena djela? Pa ja bih rekao da svako ima u životu svog Boga. Sad kakav on bio,
gdje se ti moraš isprazniti, recimo, svojih frustracija ili kompleksa, ili gdje ti moraš doći u slobodu, gdje ćeš biti prihvaćen. A ne možeš biti nigdje možda bolje prihvaćen nego u takvim skupinama gdje ima dosta ranjenih, gdje ima dosta povrijeđenih, slabih, koji te primaju baš zato što si isti ko njima i tu se u skupini, ja moram reći, jače, čvršće osjećaš. Ali onda i oni očekuju, tu se neprestano trebaš dokazivati. Tako je, to je baš mjesto dokazivanja. A se dokaziš onda i s tim nekim nedjelima, da tako kažem. Tako je. To je da pače poželjno tu. Ima jako dobri stvari, ima jako, jako dobri stvari, ali sad u ovom kontekstu... Ali kako onda pomoć mladom čovjeku da on uvidi da to njegovo dokazivanje često i nedjelima zapravo nije nešto što njega ostvaruje kao čovjeka? Mislim da ti ljudi u tim skupinama vape za Bogom i puno jače možda nego neki, ja moram reći, ljudi koji žive običan život. Zato što su oni radikalni u jednu stranu, pa nakon preobraćenja, nakon što dožive silnu ljubav od Gospodina, pređu skroz drugu krajnost i pređu, ja moram reći, radikalno, ali zdravo se izgrade u vjeru. A meni to jako zanima. Ja sam svećenik, voditelj Nacionalnog svetišta Svetog Josipa. Isto tako primjećujem mladiće i na neki način kao evo Josipov poslužitelj osjećam kao svećenik i tu jednu potrebu i takvim ljudima pristupiti. Što bi ja kao svećenik trebao napraviti da njim otkrivam kako je lijepo biti u Josipovoj sjeni, Josipov prijatelj koji nas vodi do Isusa Krista? Na koji način progovoriti takvim mladim ljudima? Malo je nezgodno doći u takve krugove i pričati jednim nekim standardnim jezikom. Treba, da se do njih dopre, treba biti sličan njima. Neki frajer, a? Neki mangub. Treba uglavnom njih razumjeti što oni traže. Znači, jedan opušteni stil koji je otvoren, ne osuđujući nikako, svjestan, da oni imaju uglavnom gard, takvi ljudi. Da se zato i držu skupa jer imaju neki gard. Mm-hmm. Neku, vamo reći, distancu drže od svega, držu se zajedno i tako u skupini lakše kreću prema naprijed. Bilo šta obavljaju, lakše u zajedništvu. Bilo u dobrom ili lošem smislu. Ali nije baš jednostavno ući među njih i progovoriti? Nije. Gotovo i nemoguće, jel? Evo, iskreno, ja kad sam se obratio, ja sam ušao opet nazad, još sam živio tim starim životom i njima sam svjedočio i onda su počele priče, iako sam imao neki utjecaj u tom društvu, kao pa nisi normalno, pa daj, izgorio si, pretjera si, puka si na vjeru, šta se dogodilo, ono, neš više na utakmice, niti ovo, ni neke, ajmo reći, tuče, ni pijanstva, ni pirotehnike, nemate više nigdje šta je bilo. Ja jednostavno nisi mogao doprijeti do njih, a sam ja rekao, dobro, poslušajte šta vam govorim, dođite s menom, vidite na neke duhovne obnove, pa onda recite kako, kušajte, pa komentirajte. Kušajte i vidit ćete kako govori Evanđelje. Tako je. I tako su oni, pošto su otvoreni za sve, samo daj, bilo šta od ne znam, od piće, droga, svega, tako da i u ovom smjeru, daj šta daš. I tako su i ovdje isto prihvatili, otišli su na neke zajednice gdje je silno prisutan Duh Sveti, tako su doživjeli jedno drugi pogled na život, da ipak postoji nešto više i da ovo evanđelje nije samo priča, nego da je Isus živ. Zanimljivo svjedočanstvo, tu ćemo napraviti jednu malu pauzu i odmah se vraćamo u kućicu Svetog Josipa. Zanimljiva su svjedočanstva o kojima nam svjedočite. Ali ipak, u ovom trećem dijelu volimo reći ljudima jeste li znali. Jeste li znali da zapravo u cijelom tom obraćanju na neki način Josip ima važnu ulogu? Kako vi, evo, kao mladić koji je doživio svojevrsno obraćanje, doživljavate sada Svetog Josipa? Što Josip za vas znači? Konačno, u zajednici ste Svetog Josipa. Tako je. Nisam imao neki pogled, namo reći, zrelog muškarca, oca, nekakav zdravi tu očinsku figuru, tako da mi Sveti Josip sigurno dosta znači i njegova priča, njegova figura, ta očinska, jedna nježnost. Kada bi trebalo reći neke karakteristike Josipu, koje bi upotrijebili? Sad ste rekli da je nježan. Da, nježnost. To je suprotno od onoga što ste prije bili, muškarac i nježnost baš ne djela. Tako je, baš suprotno. Ako si pokaza nježnost ili blagost, to je slabost. A sada baš ta figura najviše fali u većini tih krugova koji su baš te povrijeđeni. Baš im fali te nježnosti. Iako na maštini ne bi nikada rekao da je to ono sredstvo kojim će baš ali do s druge strane, Josip je imao i snagu, i jakost. Nije bilo jednostavno zaštititi blažnu djevicu Mariju, otići s njom u Egipat.
je. Tražiti Isusa u hramu. Nije Marija mirovala ni Isus, tako da Isus, Josip je imao dosta posla i dosta odgovornosti. I mislim da je zato on uzor pravi muškarcima, da bude glava obitelji u pravom smislu riječi, ne samo na riječima i vanštini, nego da stvarno se zauzme za tu obitelj, da on zna pružiti ljubav, nježnost, lijepu riječ, da zna djetetu iskaza nježnost, da to nije samo ono neki divlji odgoj, ajde, izrasti, bori se, grizi. I ono, treba i tog sigurno, ali i ove nježnosti svakako. I čini mi se, evo ja ću to još za kraj reći, da Sveti Josip i vas iznenađuje, otvara nešto čega se možda niste niti nadali. Da. Nas 15-ak kroz tu zajednicu uglavnom moli za žene, ali kako je Božja volja ispred naše volje, tako u svemu, pa vjerujem da i u našim krugovima neće svi dobiti ženu, nego da će ići možda u drugom pravcu. Zanimljiv je taj Sveti Josip, jel? Da, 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 svakako. Hvala lijepa na gostovanju, evo puno uspjeha i svakako puno duhovnih plodova u molitvenoj zajednici Svetog Josipa i druženje sa Svetim Josipom koji zapravo nas onako prima za ruku i vodi do svog djevičanskog sina Isusa Krista. Hvala vam lijepa na gostovanju u prozoru Svetog Josipa. Hvala vam. Hvala lijepa i vama što ste i ovoj emisiji bili zajedno s nama. I evo čuli još jedno zanimljivo svjedočanstvo mladića koji evo se druže sa Svetim Josipom. Znam da nisu sve stvari do kraja izrečene, ali baš to jest i čar i poticaj da se i mi upustimo i snažnije ugostimo Svetog Josipa u svojem osobnom životu. Hvala Isus i Marija, Bog s vama.